Bitcoin je jedna velika prevara. To je rekao Jamie Diamond u Davosu. Nevjerojatne izjave dolaze od prvog čovjeka JP Morgana i mislim da su banke u velikoj panici. Ali ovo morate pogledati. Ovo izgleda jako dobro. Evo ga ovdje naš heroj, čovjek broj 1 koji stoji iza JP Morgana. Opet je opleo po Bitcoinu. Ništa novo, on to radi već dugo i zato ćemo krenuti od ovoga ovdje detalja. Jedan lijepi graf koji nam prikazuje kako dajmo godinama već lagano udara po Bitcoinu. Ova ovdje crvena linija, narančasta linija to je cijena Bitcoina, a ovo su kronološki njegove izjave do 2018. godine kako je on uh, vjerovao u ovaj projekt. Čovjek iz JP Morgana, CEO čovjek broj 1. Znači godinama, godinama pljucaju Bitcoin i Bitcoin opstaje godinama bez obzira na sve njegove izjave. Međutim, jučer, jučer je čovjek rekao, to je već postalo ono ruganje. Kaže, ko vam garantira uh, kad uh, Bitcoin dođe do 21 milijon da se neće nastaviti još printati tog Bitcoina. Pazite koja opasna izjava. Znači, svaka budala doslovno, Bitcoin je otvoren kod, može doći, pogledat, shvatit, vidjeti, jedan kroz jedan, logično, točno, bez ikakvih problema, kao švicarski sat, sve je provjerljivo i on daje jednu ovakvu izjavu. Međutim, ajmo se vratiti na ovo kad on kaže Bitcoin je fraud, Bitcoin je prevara i tako dalje. Želim vam pokazati jedan lijepi detalj točan kao švicarski sat, nadam se da će i ove godine ili, ili sljedeće se dogoditi točno kao ovdje. Zato gledam ovaj ovdje trenutak, znači september 12. 2017. Isto je izjavio Damon, Bitcoin is a fraud. Pazite ovo, ovaj ovdje detalj. Nakon tih njegovih izjava na 18.000, znači x4, x4, danas je Bitcoin... U ovom trenutku cijena Bitcoina je, ovo je prikaz na mjesec dana, 20 tisuća. Može, može, neka da x4. Evo, ja ću potpisati odmah neka ode x4. Trenutak u kojem se sad nalazimo je ovaj tu trenutak ovdje i oni idu oštro, idu opako, idu jako prema Bitcoinu opet. Da li su u velikoj panici? Dolazimo u ciljnu ravninu pred sljedeći halving. U toj smo godini kad treba proći sve ovo što treba proći ove godine i iduće ulazimo u ravninu. Pokazalo se sa FTX-om jedan jako zanimljiv detalj. Ovo je po meni jako važno. Imali smo strašan pad FTX-a, imali smo, milijoni ljudi su ostali bez svega, imali smo takav udarac u kripto svijet, mislim da su, mislim da samo vjerski portali, vjerski magazini e, nisu pisali o, o, o FTX-u, znači cijeli svijet je gazio po tome i dogodilo se to da smo se oporavili u kratkom periodu, dva mjeseca možda, tako nešto, od nas je sve oporavilo i sad oni gledaju, čovječe, Morat ćemo biti malo oštriji prema Bitcoinu, još ćemo morati malo jače gaziti jer očito kad ih ovo sa FTX-om, pazite vi u nekoliko mjeseci, znači unutar jedne godine stavite sve te afere, sve te padove, giganata, sve to što se događalo od BlockFi-a, od Voyager-a, od FTX mjenjašnice, od problema sa mnogim drugim mjenjašnicama, od preko Celsiusa i tako dalje. I oni su opstali, bitcoin je opstao broj holdera koji posjeduju najmanje jedan Bitcoin raste brže nego ikada. Ovo se ne može zaustaviti i morat ćemo biti jači. Ali pazite ovo. Ima je tu još par detalja. Ovo vam moram pokazati da li imate Netflix, da li ste gledali možda ovu seriju apsolutno ruši sve rekorde, sve rekorde ruši. O jednoj od najvećih prevara u povijesti o, o, i definitivno jednoj od najvećih ponzijevih piramida u povijesti. Znači, da li ste gledali Madoffa, nevjerojatna stvar što je čovjek radio, ne nekoliko mjeseci godina, nego desetljeća. Jedan jako zanimljiv detalj, J.P. Morgan, znate koja je uloga J.P. Morgana ovdje? Pa Madoff je prao novac preko J.P. Morgana i taj grijeh je J.P. Morgana koštao 2 milijarde i 600 miliona dolara. I onda dođe ovaj gospodin i kaže da je Bitcoin jedna velika prevara. Ma nemoj. Mi smo s ovim videom krenuli u dan. Bit će ih još danas da ne budete u zaostacima. Svakako pogledajte jučerašnja videa, a mi se vidimo uskoro već u idućem.